medijima, hoćete li i gdje ići sa Možemo u koaliciji? Kao što znate, razgovori su počeli, ja sam prošlog tjedna dobio od predsjedništva povjerenja da nastavim razgovore i sa onim strankama s kojima razgovaramo o koaliciji na razini cijele Hrvatske, a i sa Možemo s kojima ćemo razgovarati o koaliciji u pojedinim izbornim jedinicama. Međutim, ti razgovori su u tijeku. Dio će se dogoditi već sutra, kao što znate, već je to i objavljeno u medijima, a prejudicirati njihov ishod niti mogu, niti hoću. Imate li dovoljno vremena za to? Mislim, neki, evo, HDZ-ove nositelje nosimo, znamo, gospođa Benčić je malo prije nam je rekla da se bi zapravo trebate još izglasati, dogovoriti, odnosno oni, tako ste rekli i vi. Imate li dovoljno vremena da, eto, ako ništa drugo, ljudi znaju ko vi nosite? Ljudi znaju ko predstavlja SDP. Ljudi znaju ko je u predsjedništvu SDP-a, ljudi znaju koji su naši ljudi, ljudi znaju ko se primjerice izborio za sve građane Republike Hrvatske da više ne snose jaram švicarskog franka. Ljudi to itekako dobro znaju. Ali procedure koje mi imamo ćemo poštovati. I poštovat ćemo ih unutar stranke, a nakon izbora poštivat ćemo zakone ove zemlje, a ne kao u slučaju Plenkovića, Nine Obuljen, dovoditi nas u sukob sa Europskom unijom, kršiti hrvatske propise kako bi zaštitili svoje poslušnike. I to je ono što jamčimo. A što se tiče vremena, brzo ćemo to zatvoriti jer je sada jasno. Rokovi su tu, oni su kratki, SDP je spreman, pozive smo uputili svima na vrijeme i ja vjerujem da ćemo sve te razgovore i dogovore napraviti u vrlo kratkom roku. Počeli ste spominjati gospođu Obuljen. Da. Nije nositeljica, ne znamo je li na listi, ali ima istaknutu ulogu u samoj kampanji. Evo, kako to komentirate, a s obzirom da se uz nju, evo, vežu sada aktualne afere? Kad smo spomenuli već njenu ulogu u kampanji, ona je zadužena za pisanje programa. Dakle, oni su tek danas zadužili osobu za pisanje programa. Ja vam već sada mogu reći, SDP-ov izborni program bit će predstavljen glavnom odboru 16.3. Dakle, predstavit ćemo ono s čime idemo na izbore, ono s čime idemo pred građane, iako su brojni segmenti tog izbornog programa već predstavljeni. Mi ništa nismo krili, nismo tajili. Kako smo nešto napravili, tako smo s time izašli pred građane. I u dijelu koji se odnosi na to kako osigurati da se plaće svih građana u Hrvatskoj povećaju, a ne samo dijela koji radi u javnom sektoru, i kako osigurati da svi umirovljenici osjete nešto od porasta BDP-a, a ne samo oni koji su najprivilegiraniji u ovom društvu, kako osigurati da se u Hrvatskoj grade stanovi koje će ljudi moći kupiti bez da bankrotiraju, kako da naša djeca idu u vrtiće koji će biti besplatni, kako ćemo racionalizirati javnu upravu, smanjiti broj županija. Sve smo to predstavili, sve su to cigle koje tvore naš izborni program, našu kuću u kojoj će biti mjesta za sve, kuću koja će biti tu za građane Republike Hrvatske i osigurati im da u njoj bolje žive. A što se tiče još jednom Nine Obuljen, ako je ovaj spreman dovesti nas u sukob sa Europskom unijom, dovesti nas u situaciju da možda izgubimo pristup fondovima Europske unije da bi zaštitio nekoga iz svojeg najbližeg kruga, onda me uopće ne čudi da je i povjerio nekakvu ulogu u sad ovoj kampanji. A što ona može proizvesti, vidjeli smo zadnjih nekoliko godina u kulturi i u medijima. Oni koji su poslušni dobiju, a oni koji su neposlušni, oni dobiju zakon o medijima i Lex AP umjesto flastera na usta. Dobro, Plenković je rekao da su oni već zapravo 8 godina u kampanji i da će se sad taj cijeli neki njihov program svojiti na to, da nabrajaju svoje uspjehe i nekakve daljnje planove kako na to gledati. Dobro. To je legitimno s njihove strane, samo me zanima da li će se onda sjetiti i Kuščevića kako je mijenjao prostorne planove kako bi sebi i svojima osigurao milijune, da li će se sjetiti Tolušića koji je nakon što je bio resorni ministar osigurao da dobije milijune iz fondova Europske unije pa se sada protiv njega vodi kazneni postupak, da li će se sjetiti Horvata koji je završio u pritvoru zato što je namještao radna mjesta za ljude bliske HDZ-u i da li će i jednom jedinom riječju spomenuti da je osnovni program HDZ-a u sve ove godine bio korupcija. A istovremeno su građani Republike Hrvatske patili. Da, hvale se porastom BDP-a, a da li se istovremeno spominje da su primjerice plaće, bruto plaće u siječnju smanjene zato što je njihova nesuvisla porezna reforma omogućila poslodavcima da u svoj džep stave ono što je trebalo biti u džepovima hrvatskih građana. To je realnost u kojoj ljudi danas žive, to je realnost koju je HDZ osigurao Hrvatskoj. Što vam znači, evo sad recimo, ovaj, da
tajming što se tiče raspisivanja izbora, što vam to govori recimo o stanju unutar HDZ-a, ako možete to komentirati? Ne mogu. Gospođa Benčić je rekla otprilike da HDZ se sad nada da svi kojima su recimo tako povećali plaće, da to neće zaboraviti, pa da im sad više odgovara da je to izbori budu što prije. Srećom nisam glasnogovornik HDZ-a, niti to aspiriram biti, pa nemam namjeru objašnjavati što se nalazi u njihovim glavama. To je pitanje koje trebate postaviti njima, a onda vidjeti da li su u stanju ili u želji na njega odgovoriti.